Dobro večer, da gledate. Dobrodošli još jedan, jedan na jedan. Najlakše raditi emisiju u kojima čovjek postavlja na mjesto voditelja emisije intervjuera pitanja koja su vaša bitna životna pitanja, pa su onda i odgovori na vaša životna pitanja. Moj večerašnji gost upore takav, ministar Josip Aladrović. Dobrodošli, dobro večer. Dobro večer, hvala vam. Vi ste ministar jednog mega ministarstva koji ima tako dug naslov, dakle, to je naziv da treba čovjek, evo, ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji, socijalne politike, obično ovoga, kod ovog socijalne politike, iz ne znam kojih razloga dodam socijalne pomoći ili socijale, da skratim, ali pravo da vas pitam, u takvom mega ministarstvu, kakav je bio današnji dan? Jeste umorni od tolika posla? Pa, evo, prije svega još jednom hvala vam na ovom pozivu za gostovanje, odnosno pozivu u goste. Pa današnji dan, otprilike kao i svi dani, su poprilično dugi, poprilično naporni. Obveze u vladi ne dopuštaju preveliku fazu odmora, ali snalazimo se i mislim da nam svima, svim kolegama i meni ide poprilično dobro u posljednje vrijeme. Hoću odmah početi in media stres. A mislim da je pitanje svih pitanja vašeg ministarstva, ali i jedno trećno pitanje ove vlade u ovom trenutku, nacionalni plan oporavka i otpornosti. Dajte, ja uvijek volim onak početnički. Recite širom auditoriju što to znači, što je to? Pa ćemo onda koliko je to milijuna i tako dalje. Što se tiče nacionalnog plana oporavka i otpornosti, dakle, svi smo svjesni da posljednjih 18-19 mjeseci nas je pogodila jedna dosad nezabilježena ekonomska kriza iz razloga što je povezana sa zdravstvenom krizom. Dakle, u pravilu smo ekonomske krize imali dosad zbog određenih disbalansa na gospodarskom području, dakle, kad su se stvarale određene neravnoteže koje su bile isključivo ekonomske prirode. Sada nas je pogodila kriza koja je povezana sa pandemijom, dakle sa jednom zdravstvenom krizom, i Europska unija kao jedna zajednica zemalja je poprilično brzo morala naći odgovor, ali isto tako ostavila određeno područje autonomije državama članicama da nađu vlastiti odgovor. U tom traženju, dakle, mi smo kao Hrvatska, to možemo vidjeti po makroekonomskim pokazateljima, vrlo brzo našli ekonomski odgovor na ovu krizu. Međutim, na razini Europske unije se formirao takozvani mehanizam za oporavak i otpornost, čiji je sastavni dio i naš nacionalni plan oporavka i otpornosti. To je jedan dokument koji je kreiran na razini svih država članica, koji ima za smisao u jednom petogodišnjem, odnosno šestogodišnjem razdoblju pomoći državama da kreiraju gospodarstva koja će biti otpornija, ali i koja će se u što kraćem periodu vratiti na one početne pozicije, odnosno postati otpornija u pozicijama toga što mogu očekivati u sljedećem ekonomskom razdoblju. Dakle, želimo otpornije gospodarstvo i želimo brzo oporavak. To je otprilike sažetak toga plana. Ono što je za nas najznačajnije, to je definitivno to da smo mi jučer, na jučerašnji dan, primili prvu tranšu od više od 6 milijardi kuna. Dakle, 6 milijardi kuna se danas nalazi u Republici Hrvatskoj više nego što ih je bilo u ponedjeljak. Dakle, na razini državnog proračuna. U eurima to je koliko? Nešto više od 800 milijuna eura. Da, ali to je početak. To je početak. Koliko su ukupni? To je prva tranša. Ukupno grantova, dakle, bespovratnih sredstava je više od 6 milijardi eura, odnosno 47,5 milijardi kuna. Moram priznati da nisam očekivao ovog gosta u vašoj emisiji. Navjerovatno. Ali uglavnom, dakle, govorimo o tome da 47,5 milijardi kuna imamo više sredstava nego što smo ih imali prije nego što je ovakav mehanizam kreiran. S obzirom na to, mi smo se opredijelili za jedan dokument koji će kreirati otpornije gospodarstvo. 54% toga plana ide direktno u gospodarstvo. Ostali dijelovi su usmjereni prema znanosti i obrazovanju, prema socijalnim politikama, prema tržištu rada i zapošljavanju, prema zdravstvenoj zaštiti. Tako da s te strane definitivno možemo biti zadovoljni onim što smo kao Hrvatska, odnosno što je premijer Plenković, uspio ispregovarati za Republiku Hrvatsku. Moram naglasiti još jednom da smo mi, kada se uzme razmjer između iznosa koji smo dobili i ukupnog BDP-a, mi smo druga zemlja po veličini udjela u tom samom planu. U jednoj rečenici ste smjestili panoramu tih projekata, ali ipak, znate, to su velike novce.
I kad se reče o velikim novcima, Hrvati su uvijek sumnjičavi u najmanju ruku, ali pustimo sad i te naše navike, mentalitet. Dajte ipak, kažete, onako, par većih projekata u koje će dakle, se ovoga, te financije sliti. To jest, na koji će način, recimo, s aspekta vas, ministar rada, jednostavno taj novac imati učinak na eto, tržište rada i na sve ono čime se vi bavite? Pa, oni najvidljiviji projekti su vezani za gospodarstvo, naravno posredno i za tržište rada. To je poput projekta Kampusa Rimca, dakle onoga što ćemo transferirati prema zelenom i digitalnom. I ono što će ići kao grantovi prema našim malim i srednjim poduzetnicima, prije svega kako bi snažili taj segment ekonomije. Ako gledamo iz perspektive tržišta rada, ono što mi očekujemo da će nam donijeti nacionalni plan oporavka i otpornosti, to je kreiranje više od 100.000 radnih mjesta. Moram napomenuti da i kada gledamo makroekonomske rezultate u odnosu na proteklu godinu, mi imamo 50.000 zaposlenih više nego što smo ih imali prošle godine, tako da taj segment otpornosti ili početka oporavka smo mi već i prije samog plana započeli. On će nam sada dati dodatni vjetar u leđa. A kada gledamo komponentu koja je usmjerena na tržište rada i socijalne politike, ona iznosi oko 2 milijarde, nešto malo više od 2 milijarde kuna. Prije svega i najznačajniji dio odlazi na mjere aktivne politike zapošljavanja. Otprilike 1,1 milijarda kuna planiramo investirati u mjere aktivne politike zapošljavanja koje će imati za smisao zapošljavanje i transfer zaposlenika u zeleno i digitalno. Dakle, to je jedna globalna agenda. Mi želimo zelenu ekonomiju, želimo promovirati zelene politike i naravno ulagati u digitalizaciju, odnosno u tehnologije poput umjetne inteligencije i svih onih tehnologija koje doprinose razvoju našeg društva. Za to ćemo utrošiti 1,1 milijarda kuna. 300 milijuna kuna smo dedicirali za sustav vouchera. Dakle, ono što je realan izazov pred nama, to je stjecanje različitih kompetencija koje su potrebne na tržištu rada, stjecanje vještina. Dakle, odmičemo se od klasične priče zanimanja prema vještinama, jer u ovom trenutku smatramo da na tržištu rada možemo puno više podići efikasnost, podići konkurentnost na tržištu rada, tako da omogućimo što više bespovratnih sredstava kako bi se naši ljudi educirali, imali druge vještine, dodatne vještine i vještine koje su tražene. Mobility jednostavno, da mobilnost na tom tržištu. Između ostalog i mobilnost na tržištu rada je izrazito bitna. Mobilnost će biti i sve bitniji element koji će biti prisutan na samom tržištu rada. To ćemo i drugim politikama i kroz Europski socijalni fond i kroz nacionalna sredstva na kraju krajeva i poticati u budućem vremenu, jer smatramo da je i ravnomjeran razvoj jednako bitan kao i razvoj u cjelini Republike Hrvatske. I ovaj dio koji se odnosi iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti na socijalne politike, on se odnosi na izgradnju centara za starije osobe pretežito, oko 370 milijuna kuna. Planiramo uložiti u objekte, infrastrukturu, opremu, ljudske resurse koje će raditi tamo kako bi pružili adekvatnu skrb našim starijim osobama. To je jedna kombinacija izvan institucionalnog i institucionalnog oblika skrbi i mislimo da smo s tim kreirali optimum. Naravno, ukoliko bude prostora za korištenje i onog dijela iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti koji se odnosi na zajmove, dakle na vrlo povoljne zajmove, a to ćemo vidjeti u budućem vremenu, mi ćemo kao ministarstvo sigurno tu kvalitetno brzo reagirati i sa svojim kapacitetima što više tog novca apsorbirati. Evo što pređemo na euro, samo jedno potpitanje. Spomenuli ste Rimca. Meni je to pitanje Rimca zapravo izuzetno zanimljivo iz jednog neobičnog aspekta. Jučer sam imao baš jednu diskusiju u svom Rotary klubu i jedan je prijatelj pametno primijetio da je Rimac prelomnica zapravo u povijesti hrvatske privrede, a gotovo i refleksija o njoj. U kom smislu? U tom smislu da recimo kad, evo, primjerice predsjednica bivša, Kolinda Grabar-Kitarović nastupa u svojoj inauguralnoj adresi i govori ja ću se posvetiti jačanju poduzetničke klime. 25 godina nakon obnove hrvatske državnosti. To jest, da skratim. U nas je i dalje na neki način upitno ili gotovo amoralno biti bogat ili ostvariti nešto svojim trudom, talentom, radom. Taj čovjek pokazuje da je to moguće i što je još zanimljivije, po prvi put tako brzo i čisto ga država prati. Tu postoje jedna dijalektika. Hoćete li vi u vladi možda to iskoristiti naprosto ovoga
i prepoznati tu mogućnost da naprosto krenete sa jednom, ako treba i kampanjom, i pokazati kroz Rimca kako, eto, nije svaki novac ukraden, nije svaki novac iz pretvorbe, iz privatizacije, može čovjek imati nekako eros ili talent, da kažem jednostavnije, sprem nečega, i onda ga realizirati. I in ultima linea, eto, to je krasan primjer kako se može napraviti evropski svjetski posao, da ga Hrvatska država prepozna, da ga vlada prepozna, a da poduzetnik prosperira i u našoj zemlji ne mora van. Pa evo, mislim da ste vi u svom pitanju zapravo kreirali i dobar dio odgovora. Upravo princip i način rada i način stvaranja Mate Rimca, odnosno Rimac automobila, Grape Bikesa i ostaloga, što je kreirao, što su oni kreirali u Svetoj Nedjelji, odnosno u Republici Hrvatskoj, je jedan pokazatelj i transfera naše ekonomije. Dakle, mi smo u povijesti imali u pravilu onaj početni dio kada se stvarala Hrvatska država, u pravilu to je bio nekakav postupni prijelaz sa društvenog, odnosno državnog upravljanja na privatno upravljanje. I tu su se pojavljivali ti aspekti etičnosti, moralnosti, poduzetništva. Dakle, cijelo društvo je kreiralo određena viđenja prema poduzetnicima i mogu se složiti s vama da je kroz čak donedavno bilo vrlo upitno na koji način su se poduzetnici doživljavali u Republici Hrvatskoj. Nove generacije, promjene koje su se dogodile u društvu su definitivno utjecale na to da je taj pogled drugačiji. Možda najbolji ambasador, i tu se moram apsolutno složiti s vama, je upravo Mate Rimac, koji je na način na koji se to događa inače u drugim dijelovima svijeta kreirao jednu zaista sjajnu poduzetničku priču. Iz naše perspektive, iz perspektive vlade, iz moje osobne perspektive, pratiti takvog poduzetnika samo može biti dodatan benefit i Republici Hrvatskoj. I na kraju krajeva pokazalo se da svako ulaganje u Rimac automobile je imalo višestruki povrat. Tu ne govorimo samo o nekakvom poduzetničkom uspjehu ili ekonomskim rječnikom rečeno maksimiziranju profita. Govorimo o ambijentu. Nego govorimo upravo to o kreiranju ambijenta, o kreiranju mogućnosti za druge takve poduzetničke pothvate, o kreiranju možda i jednog svojevrsnog vjetra u leđa drugim poduzetnicima, drugim mladim ljudima koji se možda ne bi usudili poduzeti nešto, ali kada vide ovakve primjere, to ih dodatno ohrabri. Republika Hrvatska tu, odnosno vlada Republike Hrvatske, stoji uz tu poduzetničku priču i to sigurno može biti samo jedan dodatni benefit. A ne želim ni govoriti, odnosno teško je izreći koliki to ima još utjecaj i kada pogledamo na razini Europe ili svijeta, kada se možemo na kraju krajeva pohvaliti ili razgovarati sa europskim kolegama, što imamo vrlo često priliku na europskim vijećima, kada vidite da doslovno svaki kolega iz svake zemlje zna za Rimac automobile. To je nešto na što svi možemo biti ponosni. To je kvantni skok sa Šukera, koji je malo važan Šukera, ali mi smo bili u Zimbabveu, u Japanu ili naravno u Brazilu poznati kao zemlja Šukera, sad ćemo biti poznati evo i kao zemlja Nevere, Rimce, tako dalje. Ali idemo mi i na druge teme. Mi ćemo 23. odmah u siječnju uvesti euro. To je tu na predratima. A, jesmo li spremni? I B, koja je korist? Pa, evropski tečajni mehanizam, dakle, u kojem se nalazimo je nešto što mislim da nitko u ovoj zemlji razuman, ekonomski obrazovan, ne može dovesti u pitanje. Dakle, to je jedan logičan put, logičan slijed Republike Hrvatske i ulazak u Europsku monetarnu uniju mislim da u bilo kojem dijelu mainstreama ne može biti doživljen kao nešto problematično. Vi ste ekonomist, da samo kažem. Pa da. Nekad, budući da ste na čelu ovakvog ministarstva, da neko ne pomisli da nekompetentno govorite o euru. Pa, ekonomist sam po struci i ovo su teme koje su mi nekako bliže, ali naravno ima nas nekoliko ekonomista u vladi i razgovaramo vrlo često o ovome. I kada gledamo taj ulazak u eurozonu, to je nešto što nama omogućava dodatnu stabilnost. Sigurno dugoročno drugačiju perspektivu od strane rejting agencija, od strane svih onih promatrača naše ekonomije koji utječu i na kretanje u našoj ekonomiji, štiti nas od valutnog rizika, štiti nas od kreditnog rizika, dugoročno utječe na niže kamatne stope, što znači niže zaduživanje naših poduzetnika, što znači niže zaduživanje naših građana.
Tako da ulazak u samu Europsku monetarnu uniju daje dodatnu snagu, ali i dodatnu stabilnost i hrvatskoj vladi, hrvatskoj državi i hrvatskoj ekonomiji. To je jako bitno za napomenuti, jer bez obzira na to kakvo ozračje pojedinci pokušali kreirati oko ovog, ovo nije pitanje koje treba, o kojem je potrebno mnogo raspravljati na način da se gledaju negativne implikacije. Jer ovdje negativnih implikacija zaista u dugom periodu ne može biti i mi jednostavno kao članica Europske unije logičan slijed događaja je da uđemo i u Europsku monetarnu uniju. Možda plastičnije, jesu li građani svjesni svih prednosti uvođenja eura? Pa vjerojatno u ovom trenutku nisu, ali do 2023. do kada će euro biti uveden kao valuta, će biti i različite kampanje i Hrvatska narodna banka će sigurno raditi na edukaciji, Vlada Republike Hrvatske će raditi na edukaciji, građani će se osvijestiti. Najbitnije je da građani mogu biti mirni i da sigurno ne mogu očekivati bilo kakve negativne implikacije. Vrlo često se tu spominje inflacija, no to je jedan pojam kojeg možda se i dotaknemo u današnjem razgovoru. Ja sam htio replicirati, mislim da smo u eurozoni, inflacija bi se manje osjetila. I zapravo pravo pitanje obratno, hoće li se hrvatski financijski sustav uspjeti obraniti? Pa ja osobno očekujem da hoće. Dakle, ovdje, ako govorimo o inflaciji o kojoj je danas riječ, dakle, koja nam se događa u posljednjih nekoliko cijena, mjeseci, upravo tako, dolazi do rasta cijena, no razlozi zapravo za ovaj rast cijena su egzogeni. Dakle, prije svega u dobavnim lancima, u sirovinama koje rastu, a kojih nemamo u Republici Hrvatskoj. I to je jedan, ja bih rekao, globalni poremećaj koji je praćen sa velikom količinom novca u opticaju u ovom trenutku. Ja osobno očekujem, a i mi u vladi očekujemo da će se to stabilizirati u vrlo kratkom periodu. Da li bi nam eurozona u ovom trenutku pomogla da smo sada u eurozoni, odnosno u Europskoj monetarnoj uniji, to je teško reći. Međutim, definitivno ulazak u euro je jedan od političkih prioriteta. Ulazak u euro će biti beneficija za građane Republike Hrvatske i to je ono što je najbitnije, to je ono što građani moraju, čega građani moraju biti svjesni i ja sam siguran da i perspektiva svih ostalih kada Hrvatska uđe u Europsku monetarnu uniju, odnosno kada euro postane valuta u Republici Hrvatskoj, perspektiva svih vanjskih promatrača će biti pozitivna. Ono što građane, tako sam počeo emisiju, to su njihova životna pitanja, problemi, situacije, najviše zanima kako će se ta inflacija odraziti na standard građana. Pa mi i kroz Hrvatsku narodnu banku i kroz sve ostale mehanizme i kroz na kraju krajeva i rast plaća koji je primjetan pokušavamo utjecati na inflaciju, odnosno smanjiti taj inflatorni šok i ja sam siguran da ćemo u tome uspjeti i da ona zaista neće biti nekog dugoročnog efekta, dugoročne prirode. A kako stoje stvari onda obratno da pitam sa rastom plaća i mirovina? Što se tiče plaća i mirovina, dakle, mi smo tu postavili, ja ću reći, ambiciozne ciljeve u početku rada vlade. Što se tiče mirovina, zacrtali smo se cilj rasta od 10%. Sada, nakon godinu dana, imamo rast od 3%. 10% ćemo definitivno dostići i to mislim da je apsolutno svima jasno. Mirovine, kada govorimo o mirovinskom sustavu uvijek, odnosno o rastu mirovina, uvijek ta usklađenja budu kada se preliju na prosječnu mirovinu relativno mala. I sada govorimo o usklađenju od 2,5%, što je nekakvih 68 kuna. Međutim, kada gledate iz pozicije centralne države, kada gledate iz pozicije proračuna, to vam je više od milijardu kuna na godišnjoj razini. Dakle, moramo biti svjesni da tu nije moguće napraviti promjene preko noći. Međutim, u posljednjih 5 godina najniže mirovine su rasle 23%, prosječne mirovine su rasle 18%. To su dobri pokazatelji, odnosno dobri trendovi. Makroekonomski, kada gledate grafove, da se tako izrazim, oni su u pravilu uvijek zelene boje. Znači, imamo pozitivne trendove. Da li građani mogu očekivati ili žele očekivati više? Ja sam siguran da žele. Ali zaista svi trendovi koji pokazuju su pozitivni. Što se tiče samih plaća, tu smo si postavili cilj na 7600 kuna. Dakle, nešto više od 1000 eura je bio naš u tom trenutku ambiciozan cilj. Iz moje osobne perspektive kao ministra rada, ja sam siguran da ćemo taj cilj dostići krajem iduće godine ili početkom 2023. Dakle, krenuli smo sa otprilike 6700 kuna prije godinu dana. Sada smo na oko 7170 kuna. Tu negdje su pokazatelji za posljednji mjesec koji prati Državni zavod za statistiku. A moram uzeti u obzir da smo imali jednu korona godinu u kojoj je
na početku te krize bilo upitno i očuvanje radnih mjesta, a ne samo očuvanje razine plaća. Mi smo sa snažnim intervencijama države, zaista jednom snažnom intervencijom od 12,5 milijardi kuna u očuvanje radnih mjesta neto, kada se tome pripoje doprinosi, to je gotovo 18 milijardi kuna. Sa jednom snažnom intervencijom vlade smo s jedne strane očuvali radna mjesta, a s druge strane očuvali visinu plaće, odnosno čak zadržali trendove povećanja visine plaće. I to je jako bitno da tržište rada je ostalo stabilno. U svim našim projekcijama, ako gledate sve dokumente koje smo kao vlada izrađivali od nacionalne razvojne strategije, od nacionalnog plana oporavka i otpornosti, od svih nacionalnih planova koji su vezani za višegodišnju financijsku perspektivu do 2027. očekujemo kreiranje dodatnog broja radnih mjesta. Mi smo sigurni da ćemo samo kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti zajedno sa svim ostalim pripadajućim u isto vrijeme planovima koji dolaze kreirati 100.000 radnih mjesta. Dakle, mi smo sada u jednoj vrlo jasnoj fazi sa očuvanja radnih mjesta, jer nam je to bio prioritet u korona godini, prešli na fazu kreiranja radnih mjesta. Imamo više od 50.000 zaposlenih više nego prošle godine. Inače, 2019. godina je bila od 2008. na tržištu radne snage, odnosno na tržištu rada, najsnažnija po ukupnom broju zaposlenih. Mi sada imamo više nego što smo imali 2019. Dakle, imali smo 2008. najviši broj zaposlenih prije krize koja je tada nastupila. Sada smo nakon 13 godina na najvišem ukupnom broju ljudi koji rade u Hrvatskoj. To su pozitivni makroekonomski pokazatelj. Rekao sam na početku. Vaše ministarstvo je toliko da čovjek ima problema da zapamti točan naziv. Za sad govorimo manje više o radu. A recite mi, prije nego što krenemo u druge aspekte, koji je vaš dojam? Gdje imate najviše problema i čime se najviše zapravo opterećujete? Dakle, radom, mirovinskim sustavom, obitelji, socijalnim politikama. Vaše ministarstvo zapravo je na neki način metonimija društva. Zovite, svih vitalnih društvenih problema. Koji su temeljni društveni problemi, kako ih vi vidite, a vi imate sjajno otrište, visoku osmatračnicu? Pa je, zapravo cijeli segment socijalne sigurnosti, ako se može tako nazvati nekakav cijeli skup onoga što ministarstvo radi, se nalazi unutar ovog ministarstva. Dakle, moram samo podsjetiti gledatelje da smo do sada imali zapravo dva ministarstva. Jedno je bilo rada i mirovinskog sustava, drugo je bilo ministarstvo koje se bavilo socijalnim politikama i obitelji. Od posljednjih izbora, dakle od 7. mjeseca prošle godine, imamo to sve unutar jednog ministarstva, što ima naravno svoje i prednosti, ali određene nedostatke. Ja ću tu istaknuti i smatram da ima više prednosti iz jednog jednostavnog razloga što okrupnjuje cijeli sustav socijalne sigurnosti. Sigurno najveći napor, odnosno najveća količina moje osobne uključenosti i uključenosti mojih suradnika odlazi prema segmentu socijalnih politika. Socijalne politike nisu izazov samo u Republici Hrvatskoj. Toga moramo biti svi svjesni. Dakle, to je izazov s kojim se bavi cijela Evropska unija. Imamo trendove starenja stanovništva. Imamo trendove koji su demografski negativni, odnosno demografski nisu najpozitivniji, ne kao Republika Hrvatska, kažem, nego kao cijela Evropska unija. I to su izazovi s kojima se apsolutno svi susrećemo. Ono što je zanimljivost kod socijalnih politika, odnosno ono što je izazov dodatan kod samih socijalnih politika, to je taj aspekt da govorimo o onom najugroženijem i najranjivijem dijelu društva. Dakle, tu imamo različite skupine zastupljene od onih koji su siromašni, socijalno deprivirani, od osoba s invaliditetom, od svih onih koji se nalaze u ranjivosti samog društva. Mi u Republici Hrvatskoj sa tim segmentom socijalnih politika jako dugo se bavimo aktivno, sve vlade su aktivno radile na tome. Sada je došlo vrijeme, mi ga tako vidimo, za jedan dodatan iskorak u tom segmentu. Upravo zato pripremamo reformu cijelog niza zakona koji se odnose na socijalne politike, cijelog niza strateških dokumenata koji se odnose na socijalne politike i mogu, evo, i kod vas najaviti da će to biti sada jedna od prvih reformi kojima će pristupiti Vlada Republike Hrvatske.
postigli smo dogovor, konsenzus unutar resora. Svjesni smo da je to izrazito ekonomski zahtjevno, izrazito zahtjevno iz segmenta samog državnog proračuna, no s druge strane svjesni smo da te najranjivije skupine društva moramo na bolji način obeštetiti, uključiti dakle, na sudjelovanje u društvu i na kraju krajeva omogućiti dostojanstven život, omogućiti dostojanstveno bivanje u našem društvu i uključiti sve one koji se nalaze u ranjivim skupinama da budu integralni dio našeg društva. Dakle, to je ono što je pred nama. Očekujemo promjenu čitavog niza zakona, očekujemo donošenje nacionalnih planova, akcijskih planova iz segmenta socijalnih politika. Ranije smo formirali jedno tijelo koje se zove Nacionalno vijeće za razvoj socijalnih politika u koje smo uključili akademsku zajednicu, predstavnike komora, predstavnike udruga, predstavnike udruga koje se bave problemima osoba s invaliditetom, posvajanja djece, udomiteljstva, cijelog niza državnih tijela koje su zadužene između ostalog i za socijalne politike. I zapravo sada imamo jedno tijelo na kojem aktivno raspravljamo, razgovaramo i argumentirano kreiramo politike, socijalne politike koje će biti na korist svim našim građanima. Usvojili smo akcijski plan za unapređenje sustava socijalne skrbi. To je bio prvi dokument. Usvojili smo ga praktički bez iti jednog predstavnika koji je bio protiv tog strateškog dokumenta i sada je vrijeme da napravimo jedan značajan iskorak u ovom segmentu. Vrlo brzo ćemo javnosti predočiti sve detalje. Dali ste mi jedan šlagvort. Spomenuo sam na početku u jednom pitanju ovaj Rotary klub. To je Rotary klub Zagreb Capital. Zašto ga izdajam? On je dobio nagradu za nacionalnu humanitarnu akciju godine. To je ta znamenita čuvena akcija. Prati je i moja kuća. Korak u život. Riječ je o djeci koja su ili u udomiteljskim obiteljima ili domovima koja znaju padati razrede u srednjoj školi, jer nakon 18. kao što znate gube pravo na dom. Mi smo tu uskočili prije, zahvaljujući inicijativi našeg sjajnog Joška Paladina i na neki način smo ne samo pomogli za 250 štićenika i prikupili oko 2,5 miliona eura za njihovo petogodišnje školovanje, nego smo senzibilizirali javnost. Hoće li se to zakonski riješiti? Kako smo mi to društvo u kojem mladi čovjek koji kreće sa hendikepom, nema obitelj, nema nekoga da ga gura i tako dalje, mora se u 18. čak brinuti hoće li imati krov nad glavom. A slušajte rezultate. Recimo, u pretprošloj godini, sjećam se, ne znam za prošlu, je od recimo 100%, njih 98% dalo godinu. To su fenomenalni studenti, vrlo zahvalni, odmah vrlo brzo nalaze zaposlenja. Hoće li se dakle zakonski riješiti taj problem, a to nije veliki segment društva? Pa volonterske i humanitarne akcije su pozitivan aspekt našeg društva. Ne mislim samo to, hoće država na neki način. Tako je. Da. Međutim, ono što treba prethoditi tome, i to je jedna dodana vrijednost. Međutim, ono što treba prethoditi drage tome... Drage volje, naime, da se država brine o tome. Je upravo to da postoji jedan zakonski okvir i da postoji prva skrb koja se dobiva od strane države, a da ovo bude dodana vrijednost i na kraju krajeva koja nastaje iz više intrinzičnih motiva pojedinaca koji žele dodatno pomoći nekom ko se nalazi u određenoj ugrozi. Kada govorimo o udomiteljstvu, a to ste zapravo apostrofirali u svom pitanju, jedan od zakona koje ćemo izmijeniti je zakon o udomiteljstvu. Činjenica je da mi imamo broj udomitelja koji već određeno vrijeme opada. On opada iz dva razloga. Jedan je što jednostavno se struktura društva mijenja i nekakve društvene pozicije se mijenjaju i postoji sve manji interes za tim. Međutim, drugi razlog tome su i neadekvatne naknade, odnosno opskrbnine kojima su udomitelji obeštećeni za svoj rad. Mi želimo to promijeniti, mi ćemo to promijeniti u zakonskoj regulativi, dakle povećat ćemo naknade, povećat ćemo opskrbnine. Želimo relaksirati uvjete za sve one koji žele biti udomitelji, jer smatramo da postoji potencijal u našem društvu i da postoje ljudi koji se žele baviti tim poslom ili pozivom, kako god to nazvali, a na taj način ćemo pružiti prije svega kvalitetniju uslugu za sve one korisnike koji se mogu nalaziti u udomiteljskim obiteljima, posebno apostrofirajući ovdje djecu. Dakle, tu moramo staviti djecu u prvi plan, moramo im omogućiti, da se tako izrazim,
kvalitetno, dostojanstveno djetinjstvo, kvalitetnu skrb sve do njihove punoljetnosti, odnosno do mogućnosti njihovog samostalnog stvaranja vlastitog života, vlastite obitelji i zapravo završetka školovanja, i tome ćemo se, to je jedan od segmenata na koji ćemo se definitivno usmjeriti. Evo, daj volim pokazati prstom, ali evo, ova konvencionalno, vidimo ove naše bebice i sad napravimo cijeli jedan životni luk. Od njih pa do mirovine. Zašto od njih? Jer su demografske projekcije dramatične. Ja ne volim pretjerivati, ne volim nikad širiti nikakvu paniku ni strah, ali mislim da je to veristički, nerealistički opis stanja stvari. Bilo je govora o većim izdvajanjima za taj drugi mirovinski stup, no ništa. Što će se tu učiniti, i odmah da dodam pitanje, kad je već tome tako sa tim demografskim projekcijama, je li možda preidealistički misliti da je rješenje, recimo, u povratku dijela iseljeništva? Pa sa demografskim problemom ili izazovom se suočavaju sve zemlje. Dakle, tu moramo biti svjesni da je to jedan društveni izazov s kojim se suočava cijela Europa. Kada ga, da stavimo bolje u kontekst za nekog prosječnog gledatelja, ako se vratite 40 godina unazad, što u kontekstu mirovinskog sustava nije pretjerano dugo razdoblje, mi smo vam imali situaciju u kojoj smo imali 4 zaposlenika koji su plaćali doprinose da bi kroz sustav međugeneracijske solidarnosti se isplaćivala mirovina za jednog umirovljenika. Dakle, odnos je bio 4:1, 1980. godine. Danas je taj odnos u Republici Hrvatskoj 1:3:1. Dakle, 1,3 zaposlenika rade da bi se isplaćivala mirovina za jednog umirovljenika. To je jedan izrazito snažan trend koji nas je pogodio i trend koji nema pretjeranu namjeru se okrenuti u suprotnom smjeru. Dakle, mi kada bi danas teoretski zaposlali sve one koji su na tržištu rada, mi ne bi imali veći omjer od 1,4:1. Dakle, to su naše realnosti. Nije puno bolja situacija niti u drugim europskim državama, upravo zato što je očekivano trajanje života duže, što ljudi duže konzumiraju mirovinu, i treba gledati alternativne mogućnosti na koji način učiniti mirovinski sustav održivim, a s druge strane adekvatnim mirovinama. Osobno smatram, a i vlada Republike Hrvatske, dakle, jednakog stava, da drugi mirovinski stup je jedna nacionalna štednja koja ima dva izrazito pozitivna ekonomska karaktera u sebi. Prvi od tih karaktera, odnosno prvi dio toga, te pozitivnog smjera, se sastoji od toga što omogućuje da sa tih 130 milijardi kuna nacionalne štednje koja sada postoji, dakle, tu da budemo vrlo jasni, radi se o 130 milijardi kuna čiji su vlasnici hrvatski građani, koja je njihova štednja, koja im omogućuje dovoljnu visinu mirovina kada odlaze u mirovinu. Dakle, mirovinski fondovi sada kao institucionalni investitori sa tih 130 milijardi kuna mogu podizati naš ekonomski, odnosno gospodarski sustav, s jedne strane čineći ga kvalitetnim u ovom trenutku kao institucionalni investitori, a s druge strane očekujući, odnosno prognozirajući bolje prinose u sljedećim fazama upravo na temelju tih ulaganja, što će doprinijeti povećanim mirovinama u budućoj fazi. Tako da, kada promatramo drugi stup, iako ima svoje određene kritičare u društvu, on je nešto što donosi benefite budućim umirovljenicima, a sadašnjim osiguranicima, upravo najviše iz konteksta demografskih kretanja koja se sada događaju. I ono što je jako bitno napomenuti, dakle, mi smo tu u konstantnoj komunikaciji i sa mirovinskim fondovima i Ministarstvo financija, uključeno Ministarstvo gospodarstva, jer je ovo jedna šira perspektiva onoga što mirovinski fondovi mogu doprinijeti hrvatskom gospodarstvu, i tu je jako bitno naglasiti da ćemo mi određenu regulativu koja je možda tvrda u određenim segmentima i koja sprječava dodatna ulaganja kako bi se razvijalo dodatno hrvatsko gospodarstvo, ublažiti kako bismo s jedne strane omogućili povećane prinose, a s druge strane kvalitetnije zaštitili ulaganja naših građana. Tako da, to je jedan element koji kad razgovarate, dakle, na evropskoj razini, kad razgovarate s kolegama, moram priznati da vrlo često znam primijetiti ljubomoru, jer postoje zemlje koje
nemaju tako snažan aspekt nacionalne štednje koje imamo mi upravo kroz drugi mirovinski stup i na taj način definitivno činimo sustav i održivijim, ali i mirovine adekvatnim u dugom periodu. I tu je definitivno jedan smjer u dugoročnom, iz dugoročne perspektive će biti smjer jačanja drugog stupa. Spomenuo sam naše iseljeništvo. Naravno, ja ovo radim 32. godinu. Na jedan, ali kad računam i prethodnu emisiju, hoću kazati intervjue i razgovarao sam sa, mogu kazati sa ne samo koru slanom hrvatske politike, nego i sa onim trećim redom i ne sad da kažem da znam sve o svemu, nego hoću kazati znam panoramu razmišljanja o tome i nažalost to je tema koja svih tih 30 desetljeća i više je tu prisutna. Pogotovo 90-ih kad su mnogi poželjeli dolaziti, a onda su se opekli iz raznih razloga, banke, administracija, ovo ono. E to je to. Da mi imigrirali ljudi, prvo treba imigrirati biznis. A da bi imigrirao biznis, trebaju reforme. One stop shop, digitalizacija, dakle, reartikulacija naše administracije, privatizacija državnih poduzeća itd. itd. Kakav vi dojam, neću odmah vas kritizirati, da li se kasni sa tim reformama ili ne, kakav vi dojam imate apropo tih reformi? Pa, recimo ovako, budite, znate što to je teško političara pitati, pogotovo ministar, ali dajte, budite na tren sasvim iskren. Da imate rođaka u Australiji i da ga nagovarate, vršnjaka, da dođe ovdje, biste li to učinili? Pa tu vam moram biti iskren kao građanin, ali vjerojatno i kao ministar, odnosno kao netko ko obavlja trenutno ovu funkciju, bi, apsolutno bi. Dakle, ja osobno smatram da je Hrvatska fenomenalno mjesto za Zemlja život. Mogućnosti. Ja mislim da je Hrvatska, kada se usporedi, a možemo reći da pretpostavljam i vi i ja i jedan dio naših građana je vidio i što se događa u drugim zemljama, definitivno možemo biti ponosni na to što imamo. Da li to možemo bolje iskoristiti? Sigurno možemo. I to moramo biti svi svjesni. Dakle, tu moramo postići društveni konsenzus oko toga da možemo i moramo učiniti više. Ja bih se vratio možda u ovom razgovoru na početak. Jer smo pričali o nacionalnom planu otpornosti, odnosno oporavka i otpornosti, samo iz njegovog ekonomskog segmenta. Međutim, da bi građani bolje shvatili sam nacionalni plan, on u sebi sadržava samo u jednom dijelu iznose, odnosno investicije. Te investicije su usko vezane sa aktivnostima i reformama koje mi moramo postići. Dakle, mi smo se tu odlučili i na poreznu reformu, na reformu sustava socijalnih politika, na reformu mirovinskog sustava kroz obiteljske mirovine i kroz drugi stup, zatim na reformu plaća u javnoj i državnoj upravi, na reformu pravosuđa. Dakle, čitav je niz reformi koje moramo... Tako je, čitav je niz reformi, reforma zdravstvenog sustava za koji vidimo da cijelo vrijeme ima određene repove iz prošlosti. Dakle, neovisno o tome što imamo sada COVID krizu, konstantno vidimo da u zdravstvenom sustavu možemo učiniti više. I to je definitivno ono na što smo se mi odlučili u tom petogodišnjem, odnosno šestogodišnjem razdoblju. U prethodnom razdoblju smo imali čitav niz segmenata porezne reforme. Imali smo reformu mirovinskog sustava koja je djelomično provedena. Ovaj dio koji se odnosi na obiteljske mirovine i na drugi stup ćemo provesti u budućem vremenu. Definitivno postoji još prostora. Ja se tu moram i kao građanin i kao član vlade složiti da postoji prostora za reforme, ali isto tako moram ovdje vrlo jasno reći da je to naš cilj, da je to naš smjer, da smo se obvezali u strateškim dokumentima na to i na kraju krajeva uvjetovanost svih ovih sredstava o kojima smo pričali je upravo vezana za reforme. Mi ih moramo provesti, mi ih hoćemo provesti i na kraju krajeva i rezultat na izborima pokazuje da smo uspjeli građane uvjeriti da to možemo. Inače, ne bi govorili o 66 mandata koje Hrvatska demokratska zajednica je osvojila na posljednjim izborima. Ono što je pred nama je jedan ciklus reformi koji će se kontinuirano događati. Moramo društvo pripremiti na to, ali isto tako svi moramo biti svjesni da ćemo nakon toga biti i bolje i kvalitetnije društvo i imati kvalitetniju gospodarsku, ekonomsku i društvenu situaciju. Spomenuli ste na početku vašeg pitanja taj odnos iseljeništva našeg prema Republici Hrvatskoj. Mi smo u posljednjih, odnosno kroz posljednjih 6-7 godina imali trendove iseljavanja koji su bili nešto dominantniji nego trendovi useljavanja.
Međutim, i sada ćemo na kraju krajeva i na kraju popisa stanovništva koji je u tijeku vidjeti kako stojimo što se tiče samog broja stanovnika u Republici Hrvatskoj, no u posljednje 2-3 godine je vidljiv i drugi trend, a to je povratak upravo tih ljudi koji su otišli van, koji su smatrali da negdje mogu dobiti bolju kvalitetnu ali priliku. Ali za sada sramežljivo i možda malobrano, ali ja sam imao cijeli niz, znate, stranaca, različitih zemalja Europe u ovoj emisiji i primjetan je trend prepoznavanja Hrvatske kao fenomenalne zemlje za život, upravo oni koji su IT nomadi, koji svoje poslove mogu obavljati odavde, nekome iz... Upravo sam to htio reći. Dakle, imamo jedan trend povratka naših ljudi, naših građana koji su otišli u druge zemlje i imamo kontinuirani dolazak stranaca u Republiku Hrvatsku. Ja osobno smatram da je to pozitivno, da će to dobro utjecati i na demografska kretanja, da će pozitivno utjecati i na sustave socijalne sigurnosti, mirovinski sustav i sve ostale sustave koji su za to vezani i to je definitivno jedan dodatan i bazen radne snage i snaženja tržišta rada koji moramo iskoristiti. Što je sa kreiranjem radnih mjesta sad u ovom postsezonskom periodu? Postoje čak i projekcije već za sljedeću sezonu, opet će manjkati radnika. Pa, moram priznati, ako biramo između toga da li imamo viškove na tržištu radne snage ili manjkove, da nam je bolje birati ovaj scenarij u kojem imamo manjkove. Koliko god to može i apsurdno zvučati, jer te manjkove možemo nadoknaditi s obzirom da imamo sad zakonsku regulativu kroz zakon o strancima, da je uvoz radne snage kao takav moguć za sva ona deficitarna zanimanja, za sve one segmente i sektore u kojima radnika nedostaje. I tu smo dobro normirani. Ono što mi očekujemo iz perspektive ministarstva, iz perspektive vlade, je također da ćemo imati potrebe za radnom snagom koje su puno veće nego što su bile ove sezone. I ova sezona, ako gledamo sezonu kao nešto što je vezano za turizam, i ova sezona je bila puno uspješnija od početnih predikcija, odnosno početnih procjena i možemo s time biti zadovoljni. Za sljedeću sezonu mi smo sada već u kontaktu i sa Hrvatskom udrugom poslodavaca, sa Hrvatskom udrugom turizma, sa Ministarstvom turizma, dakle međusobno surađujemo kako bi pripremili dovoljnu količinu radnika za sljedeću sezonu. Ono što jest činjenica da se ne trebamo isključivo i samo vezati na turizam kroz taj, kada govorimo o nedostatku radne snage, iste takve izazove imamo i u IT industriji, imamo u građevinarstvu, imamo sektore koji su doslovno u COVID krizi rasli dvoznamenkastim postocima u samom broju zaposlenika i to su sve one činjenice koje raduju. Dakle, mi samo ilustracije radi u prerađivačkoj industriji u kojoj smo čitav niz godina, praktički posljednjih 15 godina, imali kontinuiran odljev radne snage, mi imamo veći broj zaposlenih nego što smo imali prošle godine. Dakle, struktura ekonomije se mijenja, struktura ekonomije ide prema tome da bolje plaćena radna, odnosno postoji potražnja za bolje plaćenim radnim mjestima i to je ono što na tržištu rada raduje. S druge strane, očekujemo da ćemo sve nedostatke na tržištu rada prije svega riješiti iz onog bazena nezaposlenih koje imamo na tržištu rada u Hrvatskoj, a sve što tamo ne uspijemo naći i omogućiti našim poslodavcima ćemo naći vani. U većini europskih zemalja osnov gospodarstva čini malo srednje poduzetništvo. Recite mi, ponaj pripačemo onda na velike sisteme, iako ćemo morati malo brzati, smo tu sad pri kraju emisije, pa možda da spojimo jedno pitanje. Ukratko, dakle, kakvu pomoć, jako liberal to teško izgovaram, od države mogu očekivati mali, srednji, ali i veliki gospodarstvenici sistemi? Pa gledajte, svaka ekonomija mora u sebi sadržavati mikro, male, srednje i velike poduzetnike. Dakle, velike one koji čine jednu ekonomsku supstancu, koje čine jedan oslonac i stup ekonomije, ali s druge strane nije zgorega za spomenuti da mikro poduzetnika, kada gledate broj poduzetnika u Republici Hrvatskoj, oko 91-92% su mikro poduzetnici, znači oni koji imaju zaposlenih do 10 zaposlenika. Upravo to je segment koji mi želimo snažiti, upravo to je segment koji i kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti, kroz čitav niz projekata iz EU sredstava, ali iz državnog proračuna, želimo
Želimo im omogućiti jednostavnije investicije, dati bespovratna sredstva, učiniti ih konkurentnim, učiniti im zapravo jedan, dati im vjetar u leđa kako bi oni mogli rasti, kako bi oni mogli kreirati dodanu vrijednost i na kraju krajeva kako bi mogli određenu kompetitivno ozračje formirati u gospodarstvu Republike Hrvatske. Ako gledamo iz domene ministarstva koje vodimo u ovom trenutku, Hrvatski zavod za zapošljavanje već čitav niz godina daje poticaje za samozapošljavanje. Ti poticaji sada iznose do 130.000 kuna. Ono što je najzanimljiviji, najbolji podatak je da u posljednje tri godine od svih koji su iskoristili te poticaje, 90% još uvijek postoji, još uvijek radi. Znači, mi smo kreirali, odnosno dali vjetar u leđa čitavom nizu poduzetnika koji su možda bili u jednom trenutku nedovoljno se osjećali sigurno ili nisu mogli realizirati svoju inicijativu koju su imali uz jedan minimalnu potporu države su postali poduzetnici, rade, kreiraju dodanu vrijednost, ali i kreiraju nove razine kompetitivnosti na tržištu. I to čini ovaj zdravi dio ekonomije, to čini male i srednje poduzetnike koji naslanjajući se na velike poduzetnike, dakle na velike tvrtke, mogu prosperirati u samoj ekonomiji i to su trendovi kojima zaista možemo biti zadovoljni, izrazito zadovoljni i za koje ćemo, koliko god vi kao liberal možda niste toliko zainteresirani za samu intervenciju države u ekonomiju, ali uz te poticaje koje nisu financijski jako zahtjevni, kreiramo dodatnu kompetitivnost i kreiramo dodatnu... Ne, da budem sasvim precizan, znate, mislim, ja vam čestitam na... Znate, obično se formulačno to kaže, ja tražim od države da stvari okružene ove intervencije, niti trebam, niti želim da se pogotovo samovoljno vrše, ali recimo opet na slučaju Rimca, svaka vam čast, vi tu pomažete stvoriti jedno okruženje, idete na ruku, mislim, stvaraju jednog ambijenta unutar kojeg se čovjek može, mislim, bez onih tipičnih administrativnih ludosti koje prate razne države, jednostavno razvijati i to poduzetništvo može onda propulzivno ovaj cvasti. Tu smo na kraju. Spominjali smo te vještine, skills i tako dalje, mobility i sve ono što je, recimo, već Bolonja imala već na razini studija kao ideju, to je jedan od dva aspekta bi ona da bi se unutar društva čovjek mogao, mislim, dodatnom edukacijom brzo seliti iz one branše koja je to možda ovoga propada u neku novu i tako ne ostati bez posla. Na mladima svijet ostaje. Kako njih uključiti u taj svijet rada i kako ih motivirati da se postate više ovome skills nakon, naravno, dostatnog ipak educiranja i obrazovanja? Pa da, zapravo trendovi koji se pojavljuju na tržištu rada, ako ih idemo sa jednom riječu opisati, to je promjena. Dakle, svi mladi, svi oni koji ulaze na tržište rada, za razliku od vas ili mene koji smo ušli prije nekoliko godina, oni će zahtijevati kontinuiranu, konstantnu i puno češću promjenu. Broj zanimanja, broj vještina i broj na kraju krajeva poslova koje će mladi promijeniti u životu će biti više struko veći nego što je to bio prije 10, 20, 30 ili 40 godina. Dakle, oni koji će ući na tržište rada za nekoliko godina zahtijevat će kontinuiranu promjenu zanimanja, kontinuiranu promjenu vještina koje posjeduju i kontinuirano, odnosno cjeloživotno učenje. To su činjenice i od toga ne možemo pobjeći. Međutim, to treba promatrati kao prednost. Mi kao relativno mala zatvorena ekonomija, kao država koja može biti, ima sve pretpostavke da bude vrlo agilna, može to iskoristiti kao svoju prednost, može iskoristiti prednost pogotovo u tehnološkom razvoju, u ulaganju u vještine koje dodatno tehnološki oplemenjuju našu ekonomiju i siguran sam osobno da ćemo to i iskoristiti. Ova sredstva o kojima smo pričali će samo biti dodatan vjetar u leđa, ali sustav obrazovanja ćemo puno tješnje povezati sa sustavom rada. I tu ja vidim da ćemo mi imati određene beneficije za naše mlade ljude koji će moći puno brže, puno agilnije odgovarati na izazove koje će se pojaviti u ekonomiji. I ja moram priznati da se uopće za hrvatsku budućnost i perspektivu hrvatskih mladih ljudi ne bojim.
Zemlja koja ima ovakvu mladež ne treba brinuti za svoju budućnost, da parafraziramo jednog čovjeka iz naših krajeva. Hvala vam lijepo, ministra, na ovako preciznim odgovorima i elokvenciji. Prvi put ste moj gost. Obično su ljudi po 20. put koliko ja već trajem ovdje u medijima. Hvala vam lijepo, baš ste ugodan sugovornik. Hvala vam, dragi gledatelji. Vidimo se naravno i sljedeće srijede. Do tada lijep pozdrav i doviđenja.